Jesam, vidio sam riječi o komunikaciji u pogledu vanjskih poslova, što se mene tiče, naši suradnici mogu razgovarati, ali ne na način kao što je Anušić razgovarao s njim nakon što smo mi pristali na njegovu inicijativu da general Kundić bude novi načelnik glavnog stožera. Anušić mu kaže da bi mi htjeli Markića za novog šefa SOA-e, dođe k nama na sastanak i kaže da je to ok, onda ovaj to neće potpisati. Dakle, imamo situaciju u kojoj on nije ispoštovao dogovore koji su trebali biti poštovani negdje u ožujku, čini mi se. Dakle, mi smo uvijek ti koji poštuju zakon, poštuju ustav, poštuju sve što je normalno i što treba biti, a on je taj koji ne poštuje. Sad se iz ove svoje teške pozicije kršitelja ustava nastoji uloviti za nešto da bismo mi eto surađivali u oblikovanju vanjske politike. Tu je ministar, tu su moji suradnici. Evo, pozivam ga da on pošalje svoje suradnike za vanjske poslove. Razgovarat će s mojima i možemo se konzultirati. Nisam primijetio da nas išta pitao kad je uzimao stavove, recimo, Ukrajini i Rusiji. Nisam primijetio da nas je išta pitao kad ide pred opću skupštinu UN-a. Nisam primijetio da nas je išta pitao kad ide na NATO samite. Prema tome, to nekako dopisivanje, prepisivanje, manje više. Ono što je bitno, mi zauzimamo uvijek ispravna tradicionalna stajališta hrvatske vanjske politike, hrvatske države i vlade i naša vlada prije nas. O svim ključnim pitanjima potpuno ispravno, uvijek na strani međunarodnog prava i na strani žrtve, ako želite.